Glava druga. Teško onima koji smišljaju bezakonje i o zlu se trude na posteljama svojim i kad svane izvršuju, jer im je sila u ruci. Žele njive i otimaju ih. Žele kuće i uzimaju. Čine silu čovjeku i kući njegovoj, čovjeku i nasljedstvu njegovu. Zato ovako veli Gospod. Evo ja mislim zlo tom rodu iz kojega nećete izvući vratova svojih, niti ćete hoditi ponosito, jer će biti zlo vrijeme. U ono vrijeme govorit će se priča o vama i naricat će se žalosno govoreći, propado smo, promijeni dio naroda mojega, kako mi uze, uzevši njive naše, razdijeli. Zato nećeš imati nikoga ko bi ti povukao uže za ždrijep u zboru Gospodnjem. Nemojte prorokovati, neka oni prorokuju. Ako mi ne prorokuju, neće odstupiti sramota. O ti koji se zoveš dom Jakovljev, je li se umalio duh Gospodnji? Jesu li to djela njegova? E da li moje riječi nijesu dobre onome koji hodi pravo? A narod se moj prije podiže kao neprijatelj. Preko haljine skidate plašt s onih koji prolaze ne bojeći se, koji se vraćaju iz boja. Žene naroda mojega izgonite iz milih kuća njihovih. Od djece njihove otimate slavu moju na vijek. Ustanite i idite, jer ovo nije počivalište. Što se oskvrni, pogubit će vas pogiblju velikom. Ako ko hodi za vjetrom i kazuje laži govoreći, prorokovat ću ti za vino i za silovito piće, taj će biti prorok ovome narodu. Doista ću te sabrati svega, Jakove, doista ću skupiti ostatak Izraelov. Postavit ću ih zajedno kao ovce bosorske, kao stado usred tora njihova, bit će vreva od ljudstva. Pred njima će ići koji razbija, oni će razbiti i proći kroz vrata i izaći će. I car će njihov ići pred njima i Gospod će biti pred njima.